Što se tiče ovog, jesam li hrvatski režiser, ja bih rekao da nisam, jer mislim da je kulturni prostor u kojem ja živim, radim, mislim, puno širi od Hrvatske i ja svaka čast toj zemlji, ali ne bih htio se ograničiti na to. Moj rad, ko što vjerojatno znate, se bavi upravo tim, zapravo razgradnjom tih identiteta koji su konstruirani u proteklih 20 godina. Jugoslavija, pojam koji će i u budućnosti tek dobiti pravu vrijednost u ovim prostorima. Ja ne znam koji vi jezik govorite, ja ne znam ni koji ja jezik točno govorim, ali se tu negdje, mislim, u Hrvatskoj, kad sam uvijek kažem da govorim srpsko-hrvatski. Ja prvo mislim da se, što se tiče postojećeg političkog sistema kojem smo prestali razmišljati o nekoj alternativi, da se tu nenasilnim putem ne može ništa napraviti.